Pozdrav. Zdravo. Mi smo ti na tom novi zapišiti. Tako je, mi smo ti na mi novi zapišića i ove godine se možemo vidjeti na Rock Campu u Oslo, ako dođe. Tamo će nastupati bendovi iz Zagreba, Rijeke i Rijeke. Neki bendovi iz Rijeke kao što su Kvazar, Mozo i Moskva. Dakle. Iz Zagreba, Big Street, Gorillaz i Morso i... Strixi i Orlo. Strixi i Orlo, dakle. Ima još par bendova iz Dubrovnika koje ne znam kako se čitaju. Jedan je Embassy 516, Valetudo, Feridon i Jaje. Ovim putem vas zapravo pozivamo da nam se pridružite na Rock Campu Oslo, s obzirom da se to prvi put održava ikad na ovom svijetu. To je jedan lijep stage na otvorenom i bit će jako lijep. Dođite i uživajte u prekrasnu pogodu i lijepoj muzici. I lijepoj muzici. I dobroj muzici. I dobroj guzici. Vidimo se. Doviđenje.